Ovo je najbolja i najsigurnija kripto mjenjačnica na svijetu. Mjenjačnica na kojoj trebate mijenjati kriptovalute, čuvati svoje kriptovalute, zarađivati svoje kriptovalute, isplaćivati se te mjenjačnice na banku. Sve u jednom najbolje mjesto koje postoji. Ljudi, ovako će vam govoriti mnogi. Ako ste početnik u kriptu, ovako će vam govoriti vaš prijatelj koji će vam nešto preporučiti, ovako će vam govoriti tamo neki youtuber, neki medij koji prati kripto, neki tamo Twitter nalog, neki TikTok nalog, neki tamo lik na Facebooku i tako dalje. Međutim, ajmo stati na loptu, jako važno je da stanemo na loptu. Znate li gdje su kriptovalute najsigurnije? Samo na jednom mjestu, kad su na vašem novčaniku. Koja je najbolja minjačnica na svijetu? Najbolja, Koga boli briga? Bitno je da je sigurna, da je brza, da je pouzdana, da je u top 10, top 20 barem na svijetu, ovaj, da, je, da je svi koriste, da nije imala nekih velikih afera. Koliko dugo ćete je koristiti? Znate koliko? Par minuta. Kriptomjenjačnica se koristi samo par minuta, nemate vi držati što na kriptomjenjačnici svoja sredstva. Želite nešto kupiti sa vašeg novčanika prebacite USDT na tu mjenjašnicu, kupite tu kriptovalutu na toj mjenjačnici i onda tu kriptovalutu pošaljite na svoj novčanik. To je jedini i odgovoran i ozbiljan pristup trgovanju kriptovalutama. Nikakva ljubav prema mjenjačnicama, koristite ih sve. Napravite nalog na mnogima. Jako je važno da imate nalog na mnogima. Nekad otkrijete neki kripto projekt, on se nalazi samo na jednoj kripto mjenjašnici. Pa morate imati nalog na toj mjenjašnici. Ali to ne znači da morate sve držati na toj mjenjašnici. Sve što imate. Sklonite vi to na svoje novčanike. Neka vaše kriptovalute budu zaista vaše.